Siju crkvu Ban Kulin zida, kad plijeni Kučevsko Zagorje, i pade na nju grom u Podgorje sljepičišt, i postavi svoj obraz za pragom. Bog daj Banu Kulinu zdravlje i Banici Vojslavi. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Ja, Ban Bosanski Kulin, obećavam tebi. U ime Boga vječnoga, stvoritelja svega i otkupitelja ljudskoga roda, ljeta od utjelovljenja njegova 1203. a u 6. godinu pontifikata gospodina Pape Inoćenta III. Mi, starješine onih ljudi koji smo dosad osobito nazivani imenom krstijanskim na zemlji bosanskoj, postavljeni u ime svih, za sve koji su iz našega bratstva, u prisutnosti gospodina Ivana Kasamarija, kapelana Vrhovnoga pontifika i Rimske crkve, koji je radi ovoga poslan u Bosnu, uz prisutnost našega zaštitnika Bana Kulina, gospodara Bosne, obećavamo pred Bogom i njegovim svetima da ćemo stajati uz naradbe i zapovjedi Svete Rimske crkve, kako u životu i ponašanju našem, kako i u poslušnosti istoj, i da ćemo živjeti po njezinim ustanovama. Obavezujemo sebe za sve koji su iz našega bratstva, kao i mjesta naša sa svim posjedima i dobrima, ako bismo ikada u buduće slijedili heretičku zabludu. Najprije se odričemo raskola, zbog kojega smo bili na zlu glasu, i priznajemo Rimsku crkvu kao majku našu i glavu sveukupnova crkvenoga jedinstva. U svim našim mjestima, gdje bratstvo prebiva, imat ćemo molitvene domove, u kojima će se braća noću okupljati na jutrenje, a danju na časove, te zajednički javno pjevati. U svim crkvama imat ćemo oltare i krstove, a knjige Novoga i Staroga Zavjeta čitat ćemo kao što čini Rimska crkva. Po svim našim mjestima imat ćemo svećenike koji će nedjeljama i svetkovinama služiti mise po crkvenome redu, slušati ispovjedi i davati pokoru. Imat ćemo groblja uz molitvene domove u kojima će se sahranjivati braća, kao i oni koji dođu, ako bi se ondje slučajno upokojili. 7 puta u godinu primit ćemo barem tijelo Gospodnje iz ruke svećenika. Na Božić, Uskrs, Duhove, na rođenje apostola Petra i Pavla, na uznesenje blažene djevice Marije, na njezino rođenje i na spomen svih svetih, koji se slavi na kalende mjeseca novembra. Postove koje je crkva ustanovila držat ćemo i ono što su naši stariji razborito naredili čuvat ćemo. Žene koje budu naše vjere bit će odvojene od muškaraca, kako u spavaonicama, tako i u blagovaonicama. I nijedan brat neće nasamo govoriti sa ženom da se ne bi rodila sumnja zla. Nećemo više primati oženjene ni udane, osim ako uzajamnom pristankom obećaju čistoću i zajedno se obrate. Svetkovine svetaca, kako su ih sveti oci uredili, slavit ćemo i nikoga tko je manihejac ili drugi heretik svjesno nećemo primati da živi s nama. I kao što se životom i ponašanjem razlikujemo od svjetovnih ljudi, tako ćemo se razlikovati i odjećom. Odjeća će nam biti zatvorena, nešarena, do gležnjeva duga. Od sada se nećemo nazivati krstijanima kao dosad, nego braćom, da se posebnosti imena ne nanese uvreda drugim krstijanima. A kad umre starješina, od sad i dovijeka, starješine će uz savjet bogobojazne braće birati poglavara, kojega će potvrditi jedino rimski pontifik. Iako Rimska crkva što doda ili oduzme, s pobožnošću ćemo primiti i držati. Da ovo ostane čvrsto dovijeka, potvrđujemo svojim potpisima. Učinjeno u Bosni, uz rijeku, na mjestu koje se zove Bilino polje, 6. dana prije aprilskog ida. Dragiša, Ljubin, Dragota, Pribiša, Ljuben, Radoš, Vladoš, Ban Kulin, arhidjakon Dubrovnički, potpisasmo.